Dobrodošli u Akvatiku. Akvatika je jedini slatkovodni akvari u Hrvatskoj, a i puno šire. Naime, akvari ovoga tipa postoje na nekoliko mjesta u Europi. Jedan od njih je poroslo u Mađarskoj, to je jedan slatkovodni akvari sličnog tipa. Nalazi se na rijeci Tisi. Ima jedan akvari na delti rijeke Dunav u Rumunjskoj, ali u ovom našem području mi smo jedini slatkovodni. Naime, od puno akvarija u Europi, većina njih je pretežno morske tematike, tako da na neki način ponosno nosimo titulu da smo jedan od akvarija koji se isključivo bavi slatkim vodama. Hrvatska je zemlja koja ima veliku biološku raznolikost, a posebno kad su u pitanju ribe. Naime, u Hrvatskoj se nalazi 150 različitih slatkovodnih vrsta riba. Od tih riba veliku tu njezinu proširenost najviše možemo zahvaliti povijesti, odnosno raznolikosti geografske Hrvatske. Hrvatska ima Slavoniju, Hrvatska ima srednju, dio Hrvatske središnji ima planinski dio, a isto tako ima Dalmaciju. Naime, u vrijeme ledenog doba Dalmacija je bila nešto toplija i neke rijeke nisu bile zaleđene, tako da je dio tih riba iz tog vremena ostao živ i zahvaljujući tome danas mi imamo endemske vrste, oko 50 vrsta koji su pretežno nalaze u dalmatinskom bazenu. Ono što sam htio reći da Hrvatska je zemlja koja ima, zbilja se s čime podičiti, ali to se malo zna. Naime, postoji jedna rečenica koja kaže da bi nešto znao sačuvati, pogotovo pitanje prirode, moraš jako dobro poznavati. Stoga ova akvari je prilika da zaronite ispod vodene površine i upoznate svijet slatkovodnih riba kod nas. Kad dolazimo u akvari, obično čovjek očekuje nešto lijepo. Međutim, kod nas je jedan šok. Šok je namjerno izazvan, ovdje možete vidjeti jedan akvarij pun smeća, ne bez razloga. Mi smo akvarij koji ima jaki ekološki akcent i naša je misija da ljudima objasnimo da je priroda i čistoća prirode nešto što smo dobili u nasljedstvo i koje moramo ostaviti budućim generacijama, ne nešto što imamo pravo uništiti. Zbog toga naš ronioc Marin Jarnjak ovaj akvarij napunio sa uglavnom smećem koje je izvađeno iz korane. Poanta koju želimo prenesti djeci, ljubiteljima prirode, naime svima koji vole prirodu je da nikad nemojte odlaziti na rijeke, ostavljati smeće, niti na obale, niti u rijeci, jer smeće ima jako veliku razgradnju i da bi mogli i svoje djece staviti čiste vode, uvijek pokupite sve za sobom. Da bi lakše razumjeli rijeke, morate ih nekako pokušati opisati, a da bi ih lakše opisali, najlakše je podijeliti prema zastupljenosti riba koje u njoj žive. Ovdje imamo jednu vrlo lijepu šemu koja pokazuje, znači rijeka ima svoj izvor, nakon izvora je vrlo hladna, puna kisika, temperatura je obično do 10 stupnjeva, ali glavna riba koja se tu nalazi je pastrva. Pastrve su ribe koje su nekako u narodu popularne i vrlo je često da se prema pastrvama cijela ta zona tih prvog dijela potoka zove zona pastrve. Znači, on ima vrlo hladnu temperaturu vode, dosta kisika i što je zanimljivo, ima samo nekih biljaka. Dalje, nakon toga, drugi dio rijeke ispada zonu lipljana. Tu se već nalaze neke druge vrste. Još uvijek je voda hladna, puna kisika, poput lipljana, javlja se mladica, čak i klen. Pa onda dolazi zona mrene. Zona mrene nekako se uobičava reći kao je srednji tok rijeke, gdje se nalazi različitih dosta vrsta. Glavna je mrena, mrena je riba dna. Nakon toga dolazi rijeka, opet usporuje svoj tok. Ulazimo u tok, zonu Deverike, gdje je voda polaganija, gdje se rijeke šire, gdje se nalazi već različita vegetacija vodena. I na kraju dolazimo do bočate vode, gdje voda, ako ulazi u more, se miješa sa morskom. Ili jasno, ako je ponornica, ulazi u podzemlje, ili ako je nekakva rijeka koja ulazi u drugu rijeku, dolazi do ušća. U zoni pastrve, kao što smo rekli, glavna riba pastrva, potočna pastrva je naša domaća riba koja može narasti jako velika. Relativno je malo poznato da najveća pastrva potočna u svijetu ulovljena upravo kod nas, imala je oko 24,5 kg, ulovila je u nekadašnjem omladinskom jezeru na način kad je jezero ispušteno, nije se znalo da su tako velike ribe unutra. Postoje pisani podaci, a postoje i fotografije tih riba. Ono što je zanimljivo, to je danas svjetski rekord. Inače, pastre su ribe koje žive dosta skromno, dokon danas se skrivaju, a u sumrak i na večer se hrane i hrane se uglavnom beskralježnjacima, odnosno svim vrstama vodenih životinja. Hrane se na način da ih love,
love ih obično i zasjede, tako da vrijeba i za neke grane i sekundi se zalete. Postoji takozvani večernji i jutarnji skok kada se riba intenzivno hrani, znači kad je hranjenje pojačano. Osim pastrva, potočnih, ovdje možete vidjeti ove ribe zelene koje imaju naranđaste pravine, one se zovu zlatovčice. To su ribe koje su došle iz Amerike pred više od 100 godina, ali su se u nekim rijekama koje dolazi iz alpskog područja udomaćile. Vrlo su slične pastrvama, jedino što se razlikuju po boji, imaju također pastrve, imaju crvene i crne točkice, dok oni imaju više žučkaste točkice i naranđaste peraje. Inače, pastrva je riba koja je znamenita po tom da ima dugačak oblik tijela, što je jasno prilagođen po njevom životnom okolišu, znači da bi mogla živjeti i opstati u brzim potocima, gdje voda jako brzo nosi, ona mora biti dugačka, aerodinamička i tako je lakše se ponašao u tom prirodnim uvjetima. Kada bi jednu široku deveriku, primjerice, stavili u potok, ona bi brzo uginula. Jednostavno ne može podnest takav tok rijeke. Znači, akvarij je koncipiran na način da se u njemu vide ribe, da se čuju zvukovi. Ove zvukove koje čujete zapravo su kombinacija zvukova iz akvarija, zvukova koji su snimljeni sa posebnom kamerom u rijeci, ispod slapa, u brzaku, a isto tako i sa živog svijeta, zvukovi živog svijeta oko rijeka. A ovaj akvarij ima drugu mogućnost, da u njemu vidite ribe, čujete zvuk, ali osjetite, na primjer, ove stijene. Stijene su rađene tako da je jedan zagrebački kipar, Igor Lenart, fotografirao stijene, pa je kasnije pomoću betonske mase i armature oblikovao ove stijene koje su vrlo vjerni prikaz pravih stijena, a isto tako su uklopljene u ovaj akvarij, tako da izgleda kao da su akvarij nekak stopljeni s tom okolinom. I treća stvar koju možete vidjeti ovdje su biljke u ovim žardinjerama, a njihova je funkcija dočarat jednu aromatičnu dio akvarija, znači miris. Naime, ljudi se često i ne razumiju da svaka rijeka ima svoj miris. Miris rijeke dolazi od kemijskog sastava same rijeke, ali isto tako i od biljnog sastava algi koje žive u njima. Najbolje je miris rijeke osjetiti na slapovima, gdje se u stvari miješa voda sa zrakom i stvaraju se aerosoli. Aerosoli su one sitne čestice što obično poput neke koprene ili nekakve sitne maglice se vidi oko slapa i tamo možete jako dobro osjetiti miris svake rijeke koji je karakterističan. Naime, svakog od nas Karlovčana ako dovedete na određenu rijeku i zatvorite mu oči, on će bez problema osjetiti i šta je miris korane, šta je miris kupe, miris mrežnice i miris dobri. Znači, nalazimo se u drugom akvariju gdje možete vidjeti kalifornijske pastrve koje se za razliku od potočnih pastrva razlikuju po tome da imaju samo crne točke po tijelu. A s druge strane, njihovo drugi naziv je dužičasta pastrva, što dolazi od engleskog rainbow trout. Ta dužičasta pastrva, kad ju pogledate sa strane, ima na boku nešto kao da se preljeva u duginim bojama. One su danas najčešće uzgajane ribe iz porodice pastrva i ono što je zanimljivo da svakog petka je gotovo možete kupiti na placu. Međutim, manje se zna o njihovom ponašanju. Mi ovdje u akvariju imamo mogućnost pratiti njihovo ponašanje, pa tako znamo da oni imaju jako dobar hijerarhijski sustav među sobom. Što to znači? Znači da se bore za neku prednost. Za prednost u položaju u društvu, to nam je najbolje pokazala jedna pastora koja se zove Koza. Ona je riba koja je u gornjem akvariju ubila dvije ribe zbog hijerarhijske borbi. Nakon toga smo je prebacili u ovaj akvari, gdje je opet ubila dvije ribe tako da im je potrgala škrge. I nakon toga, pošto više nismo znali šta ćemo s njom, prebacili smo je u jezerce, bila je zima i stavili smo uz nju velikog soma od metar. Tako da je pastra koja je bila predator, u jedan put postala pljen, som je u 4 mjeseca koliko je bila s njom u akvariju, ovom jezercu nije ubio, ali je ona prestala od straha jest. I ono što se dogodilo, nas je sve jako iznenadilo kad smo vratili natrag u ovoj akvari, ona je prestala ubijati druge ribe. Što to znači? Što znači da pastrve imaju dobro razvijen mozak, pogotovo starije, i da njega mogu koristiti da neka iskustva iz prošlosti upotrebljavaju u budućnosti. Osim pastrve, u ovom akvariju imamo i mladice, to su ove velike sive ribe.
Mladice su ribe endemi dunavskog sliva, ribe koje mogu narast preko 50 kg i biti metar i pol dugačke. Naime, to su ribe koje žive u gornjim tokovima rijeka Kupe i Save i riba koja je praktički predator svoj cijeli život. One se hrane sa drugim ribama, najčešće sa podustima, sa ploticama, sa lipljanima i ono što je zanimljivo da imaju vrlo snažne čeljusti. Mladice su ribe koje su dugovječne, pošto su narasle velike, mogu živjeti preko 80 godina. I isto tako je zanimljivo da su to ribe koje se vrlo cijene u ribolovnom svijetu. Naime, zovu je riba tisuću zabačaja. Ljudi koji ih love moraju se dobro potruditi. Love se po dosta lošim uvjetima vremenski, na primjer kada pada snijeg u kasnu jesen, početkom zime. I treba dobro se potruditi naći da bi ju ulovili. Na našem trgu nalazi se naše malo jezerce gdje uz trsku, uz par kamena i jedan veliki panj možemo vidjeti ove vrlo lijepe japanske šarane. Naime, koji ili japanski šarani su šarani poput naših šarana s tim da se razlikuju po boji. Naime, Japan ima 2 do 3 tisuće godina tradicije uzgoja tih riba i nekad je to bilo isključivo pravo carske obitelji. Danas je naravno drugačije. I danas postoje širom svijeta ljubitelji uzgoja tih lijepih riba. Koji šarani su, dijele se po bojama, pa tako postoje linije koje su bijele, linije koje su narančaste, linije koje su crvene. Ali ono što je vrlo zanimljivo, da ako uspijete uzgojiti jednu ribu koja je bijela, a ima crvenu pravilnu okruglu točku na čelu, što je simbol japanske zastave, ona može koštati jako puno, pa čak između 60 i 80 tisuća eura. Ono što je ipak s druge strane lijepo, da ti su šarani mogu se koristiti kao kućni ljubimci i danas je vrlo moderno da recimo na zapadnom svijetu, u Nizozemskoj, Njemačkoj, ljudi umjesto pasa imaju mala jezerca u kojima su ti šarani, ne traže puno brige, možete ih nahraniti, jedu vam iz ruku, ne laju, dovoljno jedan put jedno prekontrolirati vodu, imate vrlo lijepi mir, lijepog ljubimca i vrlo lijepi ukras za vaš vrt. U akvariju možete ribe gledati različitih perspektiva. Jedno od njih je da ih gledate sa strane, drugo je da ih gledate od uzgora, kao što je na primjer u ovom akvariju gdje su bijeli klenovi i mrenovi. A isto tako imamo situacije koje ćete kasnije vidjeti gdje ćemo ribe gledati od uzdola, znači nalazit ćemo se kao na dnu jezera. Ta percepcija gledanja riba iz različitih kuta ostvari jedan potpuno novu drugačiju dimenziju, jedan potpuno drugačiji doživljaj i to je nešto što bi svako možda trebao osjetiti, vidjeti i doživjeti. Neki od naših akvarija imaju po nekoliko otvorenih strana, što je vrlo zgodno i zanimljivo ljudima, međutim baš nije zgodno i zanimljivo ribama. Ribe vole svoju intimu i često im je susret s ljudima vrlo, pa mogu reći, stresan. Međutim, naši su akvariji biotopski. Što to znači? Biotopski akvarij je kad uzmete jedan dio prirode i prenesete ga u svoj neprirodni ambijent. A to možete reći ovako, znači imamo ovdje pijesak koji je iz prirode, kamenje koje je iz prirode, ove velike stijene, one su umjetne, rađene od plastike, ali isto tako imamo vodu koja je prirodna i ribe koje su prirodne, ali imamo i mjesta gdje se ribe mogu sakriti. Pogledajte recimo ove rupe ispod ovog kamena, u svakoj njih se obično nalazi po nekoliko riba. Naime, kada se ribe često susreću sa ljudima, one doživljavaju nekad stres. Taj stres je kumulativan i ako se stres nakuplja, on se zbraja tako da kroz neko vrijeme riba od njega može uginuti. Naša priča o ribama i rijekama vodi nas do sljedećeg akvarija ili zone mrene. Mrene su vrlo lijepe ribe koje imaju brkove i žive su na dnu. A ono po čemu žive u samoj rijeci, primjerice na onom dijelu gdje rijeka se lazi sa planinskog dijela i prelazi u nizinski dio. Ako bi geografski gledali, to je taman područje Karlovca ili mjesto gdje se nalazi čak i Zagreb. Tako da ovaj akvarij na neki način prezentira naše rijeke Koranu, Kupu, Dobru, a isto tako rijeku Savu, Zagrebu. Ove najmanje ribe koje vidite pod samom površinom zovu se uklije i to su ribe koje Karlovčani zovu karlovačke srdelice. Svi smo ih kod djeca i lovili i jeli, ali manje je poznato da su te ribe koje su se nekad koristile njihove ljuske kao ukras za ruž, jer su svjetlucale i dok nije bilo, znači, današnje industrije, žene su radile ružu koje su se ubacivale ljuske tih malih ribica, pa tako da su imale, vjerojatno to su bile prve šljokice u ono neko vrijeme.
Uklije su ribe koje žive pod samom površinom i koje se hrane sa svim što padne na površinu vode. To su najčešće insekti, tako da su vrlo dobre i brze u svojem lovu. Osim njih ovdje imamo poduste. Podusti su ribe koje imaju crvene peraje i usta i nos. Usta su im hrskavična i ona služe za struganje algi. Oni su uglavnom biljojedi, ali čisto tako sa tim algama pojesti šta god od ima insekata vodenih i razvojnih stadija nekakvih insekata unutra. Osim podusta i uklija, ovdje imamo i ribe koje se zovu plotice. Plotice su endemi dunavskog sliva i vrlo su lijepe ribe koje narastu do možda kilogram i pol, a hrane se i sa biljnom i životinjskom hranom u rijekama. Uz njih ovdje još imamo gdje koje klena i dvoprugaste uklije. Uglavnom, ovo je jedna vrlo zanimljiva zajednica riba koje žive u našim rijekama i ribolovci ih jako dobro poznaju. Naš put nizvodno vode nas do srednjeg, odnosno donjeg toka rijeke ili zone Deverike. Pogledajte ove lijepe široke ribe, na neki način sam oblik tijela ribe vam govori iz kakvom dijelu rijeke oni žive. Deverike su ribe donjeg toka rijeke i zbog toga ih vrlo često nalazite na velikim zalojima rijeka gdje rijeka teče polagano. One se hrane na dnu sa detritusom, sa biljnom hranom, isto tako sa životinjama i insektima koje tamo nalaze. Deverika je riba koja se nekad prije dolaska šarana, prije nešto su Rimljani donijeli u naše krajeve, smatrala kao glavna riba koja je hranila Europu. Danas više nije toliko zanimljivo zbog kostiju i mesa koje nije tako na cijeni. Osim deverika, ovdje možete vidjeti ribe s crvenim perajama, one se zovu jezovi. Jezovi su ribe koje žive također u donjem toku rijeke i poput klena se hrane sa insektima, ali će pojesti isto tako i trešnju, višnju, šta god padne u vodu. Ovdje imate dva ili tri velika klena. Pogledajte, recimo, klen je riba koja je karakterističan svejed. Riba koja se jako dobro snalazi, a nalazi se i od zone pastre pa čak do bočatih rijeka. Osim klena i deverike, najzanimljiviji stanovnici ovih rijeka su smuđevi. Evo, smuđe je inače delikatesa, pošto se radi o sašenoj kuhinji. To je riba koja u biti ima najveću i cijenu i najveći gastronomski specijalitet u slatkovodnom svijetu. Smuđe riba koja može narasti do 20 kg, ima dvije oštre peraje, zelenkasto tijelo i pruge od 12 do 14 pruga uzduž tijela. Ima oštre zube i noćni razbojnik, što znači da se hrani tako da napada male ribice. Te zube koje ima u ustima omogućuju da ih zgrabi po sredini obično i onda guta s repa. To što guta s repa zanimljivo je ribolovcima jer oni kad love smuđe odrežu repić, stave ga na udicu i zabace. Smuđ, ako je iz fine vode i ako je friški, svježi, znači istog dana ulovljen, može doseći cijenu do 20 eura ili oko 150 kuna po kilogramu. Vrlo lijepa, vrlo fina i vrlo zanimljiva riba. Ovo je sada akvari sa šaranima, žutookama, crvenperkama i grgećima. Šaran je riba po kojoj je jedna cijela porodica dobila ime i zovu se ciprinidi. To je riba koja može narasti do 50 kg i riba koja može živjeti čak do 50 godina. Podatke o životu šarana, u stvari manje imamo iz literature, imamo više iz Engleske gdje ljudi šarane drže kao kućne ljubimce, gdje imaju svoje jezera, pa tako se nekad znao dogoditi da šarani imaju svoje imena i kada riba ugine da im ljudi priprave kao sprovod, kao kućni ljubimcima. Šarani su ribe koje imaju najveći mozak od svih slatkovodnih riba, što znači da mogu također poput pastrve koje su starije zapamtiti neke događaje iz prošlosti i koristiti ih u budućnosti. Što to praktički znači? Ako šarana na rijeci lovite mrežom i on je pobjegao, drugi put kada ona iđe na prepreku tipa mreže na rijeci, on će preskočiti preko nje ili će se zabiti ispod, ali sigurno neće ući kao ovca u mrežu. Ako ga lovite na udicu i bacite nekoliko šaka kukuruza na dno i stavite tri zrna na udicu, kada šaran koji ima iskustva sa ribolovcima i udicama dođe, on će jednostavno usaugat, usisavati, pljuvati udicu i osjetit će razliku udice sa kukuruzom od onog slobodnog kukuruza. Naime, makar nema ruke, on jednostavno ima tako precizan osjet u ustima da može težu hranu osjetiti koja je opasna od one koja nije. Vrlo zanimljivo. Šaran ima jako dobro razvijen njuh, ima njušne stanice u njušnim rupicama i ima mogućnost da mnogu hranu
osjeti na vrlo daleko, znači 20, 30, čak 40 metara daljine. Šaran može isto tako jako dobro vidjeti u vodi, ima oči koje su mu preciznije nego ljudske. Naime, njegov vid zadire dijelom u infracrveno i ultraljubičast spektar svjetla. Šaran je riba koja se hrani tokom noći, tokom mutne voda, i znači njemu zbilja svjetlo i dan nije presudan. Pa tako se hrani, ima dobro razvijen okus, ima dobro razvijen njuh i sve ostalo. Osim šarana ovdje vidite grgeće, grgeći su prekrasne male ribe, vrlo živopisne, imaju pruge po sebi, zapravo su mali riječni razbojnici. Što to znači? Obično se skrivaju iza nekakvih grana kao što vidite ovdje i onda u skoku napadaju na manje ribe. Grgeći narastu do pola kilograma i mogu pojesti malo manju ribu nego što su oni veliki. Osim grgeća ovdje imamo crne očke, to su ribe ili žutoke koje se hrane uglavnom uz dno, ribe koje su na neki način gledajući kulinarski nevažne jer imaju bljutavo meso, ali u rijeci su važnije, su dio ekosustava i zato zbog toga što predstavljaju hranu i za somove, za štuke i za smuđeve. I na kraju imamo crven perke, to su ove lijepe ribice gore sa crvenim perajama koje imaju polugornja usta, što na neki način nam odaje da su to ribe koje se hrane sa površinom i obično se hrane kukcima. Znači jata crven perki obično se nalaze u rijekama, u nekim rukavcima ili u stajačicama. Put niz rijeku nizvodno nosi nas do prvog predatorskog akvarija. Naravno, predatori su životinje koje se hrane drugim životinjama. Naši prvi predatori su štuke. Štuke su prekrasne, dugačke ribe koje spadaju među najbrže slatkovodne ribe. Imaju kljun kao patka i u njemu 700-900 vrlo oštrih zuba. Štuka je riba koja obično vrijeba iz zaside, ima zelenkastu boju tako da se jako dobro uklapa u okoliš i pjege po sebi. Tako da ćete štuku u rijeci vrlo teško moći vidjeti od ozgora. Ali ako zaronite, ona će brzo od vas pobjeći. Štuka je riba koja iz zasjede grabi obično manju ribu poprijeko, ali za razliku od smuđa ona pričeka oko 10-20 sekundi i guta je na glavu. Zbog toga što ima poseban stil lova, da je njezina ralje kada otvori usta grabe ovoga, prvo sa zubima ribu po sredini i onda drže dok ju malo ne ili umrtve ili ubiju, a kad ju ubiju onda ju gutaju. Štuke mogu narasti do 20 kg, obično kod nas imam podatak da je najveća riba u ovom kraju. Štuka je imala oko 22 kile i ulovljena je negdje 80. godina prošlog stoljeća. Međutim, ribe preko metar i preko 10 kg su vrlo veliki primjerci i vrlo su zanimljivi. Ono što je zanimljivo je posebno ono što te štuke jedu. Manje štuke jedu manju ribu, veće štuke jedu veću ribu. Međutim, jako velike štuke ne prezaju ni od manjih ptica, zmija, žaba, tako da nije neobično vidjeti štuku koja lovi pačiće ili manje patke na rijeci. Nije lako biti riba u akvariju. Iz nekoliko razloga. Ako ste štuka, onda je možda nekad put malo pretjesno, ali ako ste mala riba, onda je neki puta vrlo nezgodno, jer pogledajte iz ovog stupa, nalazi se barem oko 100 mali babuški, to su ribe koje su predviđene štukama za hranu. Međutim, kako su štuke vrlo sposobne u lovu, tako su babuške sposobne u izbjegavanju tih štuka. Tako da su se sakrali za one cijevi gdje je vrlo štuka teško ulovi. Međutim, štuke imaju posebnu taktiku lova. Kada se ogladne zbilja i kada im je dosta tih taktiziranja od babuške, jedna se zavuče s jedne strane, potjera je van, a druga napadne. Drugi trenutak kada se one hrane je obično kada i ja hranim, jer babuške izlaze van uzimati sitnu hranu, a onda štuka lovi i jede ih. Sljedeći akvari nudi nam pogled na soma. Som je jedan od najvećih živućih vodenih stvora u našim rijekama danas. Nije najveći, ali među najvećima. Ono što je zanimljivo da je on predator koji jede sve. Na vrhu lanca i ne boji se nikoga. Somovi su ribe koje mogu narasti preko 3 metra i mogu biti preko 150 kg teških. Najveći som za kojeg se zna po literaturi ulovljen je na rijeci Rajni, imao je 430 kg i oko 5 metara dužine. Međutim, ono što je malo manje poznato je da su somovi gotovo slijepe ribe, oni imaju male oči, a pošto se isključivo hrane po noći, vidi mi ne treba. S druge strane, ako je zakinut na vidu, ima jako dobro razvijen njuh i brkove. Brkovi im služe kao opip i pomoću njega on vrlo dobro se snalazi
a s druge strane ima bočnu crtu, jedan poseban organ preko kojeg jako dobro, poput radara, može detektirati sve što mu dolazi. Znači, son kad je u rijeci, on jako dobro zna kada mu približava se čamac po površini rijeke, kada mu dolazi neka klada koju voda nosi ili kada mu dolazi neka mala riba koja će mu biti možda ručak. Somovi su ribe koje se upravo sad je pojeo jednu babušku, su ribe koje u biti vrlo su zanimljive po svom načinu ponašanja. On tokom dana miruje, a po noći se hrani. Ali ono što je zanimljivo, kada se hrani, na koji način on to radi? Poput mačke se vrti u krug i na neki način zbunjuje ribe. I kad ribe pomisle da nije gladan, samo se zaleti i zgrabi. Postoje kolonije somova u mnogim europskim rijekama. Jedna od njih je rijeka Ebro u Španjolskoj, gdje su znanstvenici proučavali što veliki somovi jedu. U velikim somovima, znači u rangu od 90 do 100 kg, našli su pse, mačke, lisice, labudove, razno vrste vodene peradi, ribe do 10 kg, zmije, žabe, znači riba koja jede sve. Som je riba koja ne napada čovjeka, napada ga vrlo rijetko i u određenim slučajevima. Ako ga, primjerice, napadate polnom puškom, u samobrani će vas napast. A isto tako postoji mogućnost da vas utopi ako bučkate na velikim rijekama poput Dunava i zavežete povraz za ruku. Znači, velika riba je vrlo snažna i bilo je slučajeva da su ribolovci na neki način podcijenili soma kao suparnika. Vrlo je zanimljiv, vrlo je zgodan i vrlo lijepa riba. Osim samih riba i njihovog ponašanja, što možete i kod nas vidjeti, naši akvarijum nude da vidite kako izgleda dno rijeke. Ovdje je primjerice jedan panj i čemu on služi u rijeci. Panj kada padne u vodu neko vrijeme pluta pa potone. Ali nakon što potone postane prekrasan zakon za ribe. I pogledajte, ovaj veliki grgeć, ovaj šaran i ove ribe se jako dobro osjećaju ispod njega. On nudi nekakvu zaštitu, a ako ćete u rijeci tražiti ribe morate znati o dvije stvari. Prva je gdje im je hrana, a druga je gdje im je zaklon. Ako znate gdje im je hrana, gdje im je zaklon, onda ćete je vrlo lako naći. Evo i prije nego što krenemo u našu spilju, dolazimo do akvarija koji predstavlja zadnju našu priču o rijekama. Rijeka ima nekoliko načina na koje može završiti svoj put. Prvo da ulazi u drugu rijeku, što zovemo ušće, da bude ulazak u nekako jezero, da bude ulazak u more ili da bude ponornica, jednostavno da nestane u zemlji. Ovaj akvarij predstavlja rijeke koje ulaze u Jadransko more i ovdje umjesto onih klenova gore koji se razlikuju od ovih sa bojama peraje po rasporedu ljusaka i po broju šipčica u perajama, možemo vidjeti bijele klenove i možemo vidjeti mrenove. Znači, klenovi su naši kontinentalni ili obični klenovi, ribe koje mogu narasti preko 5 kg, dok ovi klenovi uglavnom rastu do 1 kg. Mrene su ribe, ovdje imate jednu mrenu, kontinentalnu, a isto tako imate mrenove. Mrena je riba koja može narasti čak do 10 kg u našim rijekama, a mrenovi mogu samo do 1 kg. Osim njih, ovdje ima isto tako i cipli. Cipli, evo, sad ćemo i potražiti, evo ovdje vidite ova lijepa riba je cipal. Cipli su ribe koje mogu živjeti i u moru, i u rijeci, i u bočatoj vodi. Znači, kad rijeka dođe do svoga kraja, onda se počne miješati bočata sa slatkom vodom i tu možete naći opet različite druge ribe. Ovaj dio akvarija namijenjen je isključivo djeci. Naši česti posjetioci su školska djeca, predškolska djeca, studenti. I ovdje možete kroz jednu priču i karikature riba i crteže vidjeti ribe. Recimo, pastrva riba koja ima točke i dugačko tijelo. Ovdje imamo ribu koja ima dugački kljun, štuka i točke po sebi. Šaran je riba koja ima široko tijelo i male brčiće. Deverika je riba koja ima široko tijelo, ali nema brčića. Ovdje možemo vidjeti dijelove sedre, a ovdje možemo vidjeti jednu sedrenu barijeru. Naime, sedrene barijere su prirodni slapovi koji nastaju kroz tisuće godina taloženjem kalcikarbonata ili vapnenca na neke sedotvorce, mikroorganizme. I najpoznatiji primjer toga su Plitvička jezera, koja su danas svjetski poznata turistička destinacija. Ovdje možete vidjeti jednu sliku mladice, crtež linjaka. Isto tako ima uklopljenih kemijskih formula kao što ova fotosinteze, pa crtež mladice, pa onda imamo podonu sliku mladice. Isto tako ovdje imamo neke biljne primjerke kao što je rogoz, vodena kuga, lopoč.
Lopoči su biljke koje imaju vrlo lijepe zelene listove koje plivaju na površini, imaju stapku koja ide do dna, korijen koji je ukopan obično raste na dnu i lijepe cvjetove. Za razliku od njih, lokovnji su biljke koje imaju isto tako velike i zelene listove, dugačku stavku, korijene, imaju male žute cvjetove. Ovdje opet jedna slika mrene, klena. I polako dolazimo do dijela gdje možemo vidjeti neke druge dijelove naše priče, kao što su komarci. Komarci imaju pola života, provode pod vodenom površinom i u jednom trenutku se samo presvuku i postanu kukci koji polete. Vretenca su vrlo zanimljive također i vrlo stara kukci koji žive uz rijeke. A ono što je zanimljivo, nazivi koji im ljudi daju. U karlovačkom području vretenca ljudi nazivaju konjska smrt, u Sloveniji ih zovu kači pastir ili zmijski pastir. Nemaju veze ni sa zmijama ni sa konjima, ali evo, ljudi su tako živopisno ih zovu. I lagano opet dolazimo, ovdje imamo jednog peša, opet malo biljaka, puževe, ovdje imamo fotografiju jednog raka riječnog i ovdje imamo fotografiju riječne školjke. Evo, kroz tu priču došli smo do kraja te tabla i ulazimo u novi dio akvarija koji se zove spilja. Spilja je dio akvarija koji zbilja izgleda kao spilja i tu je 10 akvarija koji su posloženi tako da geografski svaki čini jednu cjelinu. Ako opet moramo dijeliti nekako rijeke, najlakša podjela je na rijeke crnomorskog sliva ili dunavskog i rijeke mediteranskog ili jadranskog sliva. Postoje ribe koje žive samo u određenom području svijeta, samo u određenoj zemlji, samo u određenom kontinentu ili samo u određenoj rijeci. Ono što je zanimljivo da u ovom dijelu ili spilji su uglavnom endemske vrste riba, znači ribe koje se mogu naći samo kod nas. U ovom prvom akvariju s lijeve strane nalaze se ribe iz područja Istre i to imamo primorske uklije, imamo slatkovodne glavočiće, imamo masnice, znači ribe iz porodica žutooka ili rutilusa, koje su rasprostanjene ovisno gdje se nalaze, ima svog predstavnika. Rutilus je naša domaća žutooka, kontinentalna. Rutilus aula je masnica koja živi u Istri, a u Imotskom polju žive opet riba koja se zove Rutilus basa. Sa moje lijeve strane nalaze se ribe iz područja Ogulina, to su obične kapelska svjetlica. To su ribe koje žive u jednom jezeru koje se zove Šmitovo jezero i nekoliko riječica koje se spuštaju sa planine Kapele. Ovo su ribe koje su vrlo male, narastu nekoliko centimetara i zbog toga što žive u gornjem sloju vode i kad sunce obasja površinu rijeke ili jezera, kao da svijetle, pa ih je narod nazvao svjetlice. Vrlo zgodne, vrlo lijepe i vrlo rijetke ribe. Došli smo do akvarija koji predstavlja rijeku Krbovu. Na neki način možete vidjeti da on izgleda zbilja kao neka spilja. Međutim, taj izgled nije to slučajno takav. Mnoge naše rijeke u ljetnim mjesecima presuše. I što se dogodi? Rijeka presuši i nestane sa površine zemlje, ali ribe se prilagođavaju toj situaciji i one odlaze u podzemlje s njom. Međutim, da bi preživjeli, one su stekle sposobnost da se razmnožavaju, hrane potpuno normalno. Tako da, dogodi se u jesen opet na neki način čudo. Padne kiša, rijeka se vrati u svoj tok, a s rijekom se vrati riba. Naši ljudi bi rekli čudo, ali u stvari to je samo jedna jako dobra prilagodba tome načinu života u teškim uvjetima. Ovaj akvarij predstavlja rijeku Liku i hrvatske pivore. Pogledajte, to su vrlo male i sramežljive ribe. Na neki način, čim ja počnem glasnije govoriti, one se skrivaju i zavlače iz ovog kamenja ili iz ovih grana. Ono što je zanimljivo, da su te ribe žive relativno kratko, da su žive samo u našim područjima i da na neki način riba može biti endem ako živi u samo jednom području ili dijelu svijeta, može biti stenoendem ako živi samo u jednoj rijeci ili čak ima riba koja žive na samo određenim zavojima rijeka. To su pravi stenoendemi. Dolazimo do rijeke Zrmanje. Ovdje možemo opet vidjeti jedan tako prilično skroman sliku, kamenje, granje i opet ribe koje su na neki način poznate, ali nisu poznate. Zrmanjski klenovi, još jedna vrsta klena koji je prilagođen potpuno uvjetima u Zrmanji. Naime, u našem akvariju možete vidjeti da ima jako puno riba
koje su nekad bile sve jednake, ali su se u prošlosti raspodijelile podređenim različitim tipovima rijeka i živjeli su različitim uvjetima životnima, tako da su postale drugačije. Pa tako imate Zrmanjskog klena, Ilirskog klena, Bijelog klena, Običnog klena, znači različite vrste riba koje se vrlo dobro mogu raspoznati jedne od druge. Osim klena, ovdje možete vidjeti primorske pijore i možete vidjeti ove male ribe koje se zovu uklije primorske, ali isto tako možete vidjeti čemu služe u stvari ova skloništa riblja. Evo iz ovog kamena vi imamo barem 10 pari očiju brkova, a to su ribe koje ne žele biti trenutno viđene, na neki način one su u štrajku. I sad dolazimo do akvarija koji predstavlja rijeku Cetinu. Ovdje možete vidjeti ribe koje se zovu primorski peševi. To je riba koja ima vrlo snažnu mimikriju, a to je mogućnost da svojim oblikom i bojom ponaša okolinu, znači ona glumi kamen. A ovaj peš je riba koju i vrlo teško možete vidjeti ovako u akvariju kada gledate sa strane i pod svjetlom. A zamislite kako je teško vidjeti u pravoj rijeci uz onu valovitu površinu vode. Osim peše ovdje možete vidjeti primorske pastrve. Evo jedna je tamo upravo sklonjena između ova dva kamena. Primorske pastrve su hrvatska inačica lososa. Lososi su ribe koje žive u moru, a mrijeste se u rijekama. Ova riba živi u bočatim ušćima rijeke Cetina, a ulazi u rijeku Cetinu na mrijest. Evo, i sad ovdje možete pogledati dole. Možete vidjeti jednu projekciju čovječih ribica. Naime, mi imamo spilju, pa je nekako bilo logično da nabavimo čovječe ribice. Ali pošto čovječe ribice nisu jednostavne tako za čuvanje, odlučili smo se da zbog brojnosti posjeta da ih ne probamo prikazati na način da smo zamolili informatičare da napravi jedan prikaz, znači pravog prirodnog kretanja riba, tako da imamo dvije ribe koje izlaze iz ove stijene, kreću po podu i vraćaju se u stijenu. To ima dvojaku funkciju. U toj prilici možemo ispričati da se radi o dva vodozemca koji jednostavno imaju poseban način ponašanja, ali isto tako da damo djeci priliku da se odmore od akvarija, od riba, od predavača, od vodiča i da mogu nekad i stati na rep, primiti ju za tijelo i otpustiti se malo. Dalji put nas vodi do sljedećeg akvarija koji predstavlja u Krku i Čikolu. Ovdje možemo vidjeti jednu vrlo lijepu ribicu koja se zove oštrulj. Oštrulj je dobila ime po tome što ima jednu peraju koja ima kao bodlju, ali to je riba koja je vrlo stara, ima oko 3 milijuna godina u istom je obliku. Osim oštrulja, ovdje imamo opet turske klenove, znači još jedna vrsta klenova, imamo mrenove i dalmatinske pijurice. Znači vrlo lijep prikaz jednog tipičnog krškog akvarija ili jedne krške rijeke gdje su ribe male i gdje se vrlo dobro prilagode uvjetima svog života. U ovom akvariju koji predstavlja Imotsko polje, vidimo ribe koje se zovu basaki. Znači, pričali smo o žutoki u onom akvariju sa šaranima, o masnici u akvariju sa Istre i ovdje je basak u Imotskom polju. Znači, te ribe vrlo su na izgled slične. Ona je vrlo slična žutoki, ali nema žuto oko i nema crvenu peraju. Ove male ribe zovu se Imotske gaovice i one žive u jezerima pored Imotskoga. Tamo su naime dva jezera, ima Modro i Crveno. Modro presuši svake godine, a Crveno je duboko od 250 metara i svake prošle godine, mislim da jedan Francuz došao tamo i zaronio do samog dna i postavio svjetski rekord u ronjenju na slatkovodnim jezerima, odnosno u tim spiljama. Dalje nas put vodi do akvarija koji predstavlja rijeku Neretvu. Ovdje vidimo velik broj različitih riba. Neke od njih su neretvanska uklija, neretvanski vijul, neretvanski opet klen ili svalić, ovo je sval domaći narod, ljudi tamo. Ali ono što bih htio reći, u ovom akvariju možete najbolje vidjeti samo tehniku promatranja riba. Naime, ono što se dogodi kada mnogi posjetioci dođu, prvo se ovak zalete i banu pred staklo. Prirodna reakcija riba je da pobjegnu iza granja, iza kamenja i iza ovog drveća, da se sakriju. Puno mudrije je odmaknuti se korak od akvarija ili dva, ostaviti mjesta
da vas ribe vide, ali ne da uđete napadno u njihov životni prostor. A s druge strane, vidjet ćete kako će, ako si uzmete malo vremena, ribe početi izlaziti iz rupa i vrlo brzo za jedno 4-5 minuta, ako si date vremena da ih vidite, moći ćete ih promatrati. Naime, znanstveno je dokazano da sve stresne profesije bi mogle koristiti kao jedan od lijekova promatranje riba, jer ono djeluje povoljno na živce i smiruje ono koji promatra. Ovdje imamo još jedan endem Jadranskog mora koja se zove Jadranska jesitra. Naime, to je riba koja je vrlo rijetka iz dva razloga. Ona spada u jesitre koje imaju vrlo fino meso i s druge strane oni imaju kavijar. Kavijar je njihovo prokletstvo. Znači, zbog finog mesa kavijara su prelovljene iz naših voda, a s druge strane njihovo mjesto gdje se odlaze na mrijest je rijeka Po. U rijeci Po živi jako velik broj somova i ti somovi su veliki i jednostavno kad one krenu mrijest, oni ih pojedu. Međutim, evo, mi smo posebno ponosni da imamo jednu od tih riba koja je iz uzgoja. U Italiji postoji jedan profesor koji se bavi sa tim jesitrama i njemu je želja ponovo ih vratiti u što većem broju u Jadransko more. Eto, mi imamo jednu, nadamo se da će narast velika i da ćemo moći prebaciti u naš veliki akvarij. I sad dolazimo do najveće atrakcije našeg akvarija ili velikog akvarija. To je akvarij koji ima 120.000 litara, koji praktički ima jedan poluluk i koji predstavlja migratorne vrste. Njegova je ideja dvostruka. Prva je zamišljeno da predstavlja jedan zavoj rijeke Kupe. Naime, rijeka Kupa je rijeka koja ima svaki 10 km oštre zavoje. U tim oštrim zavojima stvaraju se kružne struje. Tre kružne struje polako skidaju zemlju sa njine obala i onda se dogodi nešto što je neobično, da drveće koje raste uz nju jednostavno ostane bez korenja, ostane bez zemlje i ono pada u vodu. Tako drvo koje se sruši u vodu pluta po nekoliko godina i kad se napuni vodom, jednostavno potone dole. I što se dogodi? Na nekoj jami ispod toga ovako vidite potopljeno drveće. Ovo drveće koje vidite ovdje nalazilo se u jednom od tih kupskih zavoja. Isto tako je tamo izvađeno i prenešeno. Pogledajte isto tako ovaj čamac. Ljudi u Karlovačkom području imaju vrlo dugu tradiciju izrade i vožnje drvenim čamcima. Čamci mogu biti, znači, drveni jelovi ili drveni hrastovi. Jelovi obično traju 5 do 10 godina, a hrastovi mogu čak 10 do 20. I ono što se događa kada čamac usluži svoje, obično ga ljudi samo puste. I opet se događa ista stvar kao i sa drvećem. Čamac neko vrijeme pluta, pa nakon toga potone. I kad potone, obično se sparkira u jednoj od takvih zavoja. I onda šta imamo dole? Na dnu rijeke nađemo potopljen čamac, potopljeno drveće i to idealno mjesto gdje se ribe sklanjaju. Ovdje možete vidjeti neke od vrlo zanimljivih riba, na primjer ova koja upada u oči je američka veslokljunka. To je riba koja je relikt. Riba koja je 300 miliona godina u istom obliku. Što znači, u vrijeme kad su dinosauri hodali zemljom, američke veslokljunke su bile iste takve. Američke veslokljunke su ribe koje žive izvorno u Americi, u velikim rijekama Mississippi i Missouri, ali su od njih preuzeli Rusi, a od Rusa su joj preuzeli Rumunji. I kad je Dunav poplavio rumunjska ribogojilišta, par veslokljunki je zbrisalo van, tako da i danas imamo redovno raporte o lovu u Srbiji ispod dole Đerdapske brane, ali isto tako imamo zanimljiv podatak da su dvije ulovljene u Kopačkom ritu. Na neki način one su danas postale i naša invazivna vrsta. Američke veslokljunke su ribe koje imaju prehranu specifičnu, hrane se planktonom, filtratori su, i ona jednostavno kad je gladna otvori usta, pliva i filtrira sve što nalazi oko sebe. A u svom tom dugačkom kljunu ili nosu, uvjetno rečeno, nalazi se jedan uređaj poput ehosondera kojim ona trasira te male planktone kojima može se hraniti. Ovdje upravo nam u kadar lazi jedan veliki lijepi šaran, i to riječni. Šarani su ribe koje možemo podijeliti prema izgledu i na dva dijela. Jedne su skupina, prvo riječni šarana koji su divlji, dugački i više sliče na mrenu, i drugi ribnjački tip šarana koji opet možemo podijeliti na ribnjački, ljuskavi, malo ljuskavi, goli i vele ljuskavi. Možda je zanimljivo za sašinu kuhinju reći kako su nastali goli šarani. Pa nastali su tako da su žene
htjele, koje su bile kuharice, domaćice, htjele šarana kojeg neće treba odguliti ili ljuskim uskidati, pa su ljudi počeli odabirati šarane koji imaju manje ljusaka. Kroz neko vrijeme nastali su šarani koji su malo ljuskavi, znači imaju golo tijelo sa par ljusaka sa strane ili čak potpuno goli koji nemaju nijednu ljusku. Osim šarana ovdje možemo vidjeti velike mrene, a isto tako možemo vidjeti amore. Amori su ove velike lijepe ribe koje se poput brodova plove u gornjem sloju vode. Oni su pred 60 godina došli iz Azije, poglavito iz Rusije, i uvezeni su naše ribnjake radi regulacije vodene vegetacije. Naime, amor dnevno može pojesti toliko kilograma hrane koliko je težak, i ako pustite određenu količinu amora u neki zatravljen ribnjak, kroz neko vrijeme on će ga potpuno očistiti. Amor je riba koja može narasti do 50 kg i može živjeti do 40 godina. Ova lijepa dugačka riba zove se jesetra, i to ruska jesetra. Jesetre su ribe koje žive u moru, a mrijeste se u rijekama. Jesetre su dugovječne ribe, mogu živjeti preko 80 godina, i ono što je zanimljivo, poput jadranske jesetre, njih prati prokletstvo tog kavijara. Naime, u rijekama Rusije, a isto tako u Europi, vrlo su često bili lovljene zbog jako finog mesa i jako finog ikre ili njihovih jajašica od kojih se radi kavijar ili specijalitet. Jesetre su ribe koje dosežu spolnu zrelost sa 15, 16, čak i 18 godina. Neke se ne mrijeste svaku godinu redovito, a mrijeste se u proljeće kada kreću velike migracije i tamo onda naprave po nekoliko tisuća kilometara dugi put da bi došli do mjesta gdje se mrijeste. Obično prvi u mrijest krenu mužjaci i tamo sačekuju ženke, pa se kasnije vraćaju u more. Jesetre su ribe koje mogu narasti uglavnom do 2 metra i mogu biti preko 80 kg teška. Predlažem sada da krenemo od drugog stakla. Ovdje će biti sličan prizor, a moći ćemo vidjeti opet vrlo slične ribe. Evo recimo ova riba gore koja je sad jako zinula, zove se tolstolobik ili sivi glavaš. To je riba koja je također filtrator i mi ju koristimo kao živi filter u ovom akvariju. Naime, u ribnjacima se u polikulturi uzgajaju šaran, amor i tolstolobik. I to određeno iz određenog razloga. Šaran je riba koja pretežito jede meso vodeno, znači puževe, mekušce, školjke, insekte, sve što nalazi u vodi, ali će pojesti isto tako i hranu koju mu se umjetno dodaje. Amor je hrana, riba koja pretežno jede biljnu hranu, isto tako znači poješće uglavnom sve što mu se nađe na putu. Od mekanoga, megane vodene vegetacije do trske koja raste na obali jezera. Dok je tolstolobik ili sivi glavaš riba koja se hrani uglavnom sa planktonima, tako da one sve planktone koje proizvode sa svojim fecesom i šaran i amur, oni će biti pojest ih i na neki način pročistiti vodu. Tako da je polikultura ili uzgoj šarana, amora i tolstolobika u jednom ribnjaku ima za krajnji cilj ili obično rezultat puno bolju proizvodnju i puno bolje rast svih tih riba nego kad ih uzgajate zasebno. Evo, ovdje vidite jednoga malo ljuskavog šarana, ovdje idemo jednoga golog šarana, ovdje u čamcu se trenutno nalaze tri amora, ovo je znači jedna žuta ili ruska jesetra. Ono što je zanimljivo da su jesetre nekad bile ribe koje su živjele u našim rijekama. A živjele su u našim rijekama sve do 73. kada je napravljen prvi džerdap, prva hidrocentrala, a 84. ili 5. i drugi. I tada se dogodilo da su te ribe koje su migrirale iz mora prema našim krajima jednostavno bile presječene sa jednom velikom branom. Nakon toga ove ribe koje žive uzvodno od te brane jednostavno su kroz godine izumrle, tako da od onda se četiri vrste riba u Hrvatskoj smatraju kao regionalne zumre. Znači još nemamo ni jesetru, ni pastrugu, ni sim. Ova gore je velika lijepa riba, jedan klen. I to lijepi primjerak, ima možda preko kilograma. Klenovi su svejedi, njima smo pričali u gornjem toku. Znači oni se hrane i sa malim ribicama i sa trešnjama. Isto tako poješće hrušta, ali i sve drugo što nalazi u vodi. Sad predlažem da krenemo do najljepšeg dijela akvarija ili do luka. Sada je kao da se nalazimo na samom dnu rijeke ili jezera. Pogledajte ovdje gore, možemo vidjeti ribe iz donje perspektive. Znači kao da smo zaronili na dno. Veliki amuri, velika deverika, ovdje jedna bijela jesetra, pored nje jedna sibirska jesetra, evo nekoliko šarana, tamo vidim opet jednog klena,
Evo jedan bolan je upravo proplivao i sivi glavaš ili to ostolobi. Ako se okrenemo ovdje, ovaj akvarij je povezan i ove ribe mogu prelaziti. Ovdje imamo više dvije velike mrene, ovdje jedna lijepa sibirska jesetra, ovo su crnooke deverike. Uglavnom jedna vrlo lijepa životna zajednica koja jedna drugoj ne smeta. Naime, sve ribe koje su ukomponirane u ovoj akvari, jedna drugoj ne smeta i nisu agresivne jedna prema drugoj. Ono što je zanimljivo, da ovdje možete vidjeti ribe u svom prirodnom okolišu i jedini akvarij u Hrvatskoj koji ima ovakvu priliku da je gledate od uzdola. I sad, nakon velikog akvarija, dolazimo u bare močvare. Sa moje desne strane vidimo jedan akvarij gdje možete vidjeti karase. Karasi su ribe koje je nekad upilo u okolici Karlovca jako puno, a danas su gotovo izumrle. Naime, dolaskom babuške pred oko 30-40 godina, oni jednostavno nisu uspjeli podnijeti takvu konkurenciju. Babuška riba koja se razmnožava partenogenezom, što znači da mužjak je nepotreban i ženke uglavnom imaju u sebi ikru, a aktivira ih mliječ bilo koje druge slične ciprinne ribe. To znači da ako babuška kao ženka stavite bilo koju drugu ribu u vrijeme mrijesta, iz nje će se stvoriti opet ženske babuške. Osim karasa, ovdje imamo male ribe koje se zovu gavčice. Gavčice su se pred više od 100 godina koristile kao test za trudnoću. Naime, potencijalno trudna žena ili djevojka koja nije znala da li je trudna, se pomokrila. I dio te mokraće su bacili u ženku gavčice. Hormoni iz žene ili djevojke su u toj gavčici proizvali efekt da ako ona bila trudna, da pusti jedan organ koji se zove leglica, jedna cijev ispod repne praje s kojom ona pušta ikru. Evo. Ovdje na ovom drugoj strani možete vidjeti velike zelene ribe koje se zovu linjaci, možete vidjeti crvenperke, možete vidjeti sunčanice. Sunčanice su ribe koje su pred više od 100 godina došle iz Amerike kao akvarijske ribe, pa su ih ljudi jednostavno pustili iz akvarija pa su se udomaćili u našim vodama. Osim akvarija ovdje možete vidjeti i ribe koje se zovu balavci, bezribice i mali amur. I evo nas pred kraj naše priče o ribama. Ovo je jedan akvarij koji se sastoji od tri nivoa i sa dva slapa. Vrlo jedan zanimljiv akvarij koji sve tri cjeline povezao u jednu. Naime, njemu se voda stalno vrti, a njegova ideja je da predstavi jednu rijeku koja nakon 10 km od ušća ima ovakav svoj tok. U ovom lijevom akvariju možete vidjeti ribe koje su mali klenovi, možete vidjeti ribe koje se zovu potočne mrene, velike pliske, uklije i dvoprugaste uklije. U ovom centralnom akvariju možete vidjeti riba koja je jesetra, jedna lijepa, na neki način u Karlovcu postoje sedre na korani, a jesetre su nekad putovale do Karlovca, pa smo na taj neki način htjeli povezati jesetre i ovaj sedrni slav. Ovdje su opet klenovi, a u ovom akvariju s desne strane vidite male ribe koje se zovu vijuni. Ovdje na ovom samom pjesku možete vidjeti ribe poput koju zmija leže na pjesku, nekad se potpuno u njega zakopaju, a nekad im vidi glava ili rep. Osim vijuna, ovdje imamo običnog vijuna i velikog vijuna, imamo i riba koje se zovu krkuše, dvoprugaste uklije i ovdje imamo riječne školjke. Ako se okrenete na ovu stranu, ovdje možemo vidjeti akvarij s invazivnim vrstama riba. Naime, ono kako smo rekli, akvarij ima jaku ekološki akcent ili naglasak, pa tako kako počinjemo sa smećem u rijeci, tako završavamo sa ovim invazivnim vrstama riba koje su iz drugih zemalja došle u naš kraj i jednostavno su tu zadržale više. Ovdje ove glavne ribe, smeđe, zovu se babuške, o njima smo pričali malo prije. Znači, to su ribe koje su svojim nepredvidivim razmnožavanjem istjerale mnoge naše domaće divlje vrste iz njihovih domaćih voda. Osim babuške, ovdje idemo sunčanice, koje su bile akvarijske ribice. Vidimo patuljaste somiće, riba koja isto pred više od 100 godina došla iz Amerike i jako dobro se snašla u velikom broju stajaćih voda. Ova riba koju vidite tamo zove se pasovski grgeć ili bas. To je riba
koja je isto došla iz Amerike preko Mađarske i on je gdje god je pušten jako se dobro snašao. Međutim, kad ta riba naraste je jako dobar lovac. Pa vrlo dobro lovi mlanč i druge ribe, tako da u nekim vodama je uspio smanjiti broj nekih naših domaćih riba. Znači, osim riba, ovdje imamo isto tako i južnoameričke žutoke ili crveno uhe kornjače. Naime, u našim se pet šopovima bilo vrlo popularno kupovati male kornjačice koje su se držale u akvariju dok ne bi prerasle akvarij. I onda se dogodilo nešto, da su ljudi jednostavno ih puštali u rijeke, bare i jezera. I to je bilo vrlo zgodno njima, ali vrlo loše za naše barske kornjače. Naime, barska kornjača je manja i slabija od južnoameričke kornjače, tako da u većini voda gdje su se puštene ove kornjače, one su se jako dobro domaćile na uštrb ovih naših. Najbolji primjer toga je Maksimirsko jezero, gdje je pred 100 godina uglavnom bila populacija barskih kornjača, a danas su uglavnom žutog kornjača u 95% populacije. Evo, znači ovaj akvar je na neki način jedno upozorenje da nije dobro puštati nove vrste bez plana i programa u nove vode. Uvijek treba se savjetovati sa stručnjacima, treba pitati struku i na neki način jedan od najgorih primjera puštanja novih vrsta u naše rijeke bila je rijeka Ljuta na jugu Dalmacije, gdje je puštanjem kalifornijske pastre u potoke potpuno uništena gatačka galavica, jedna endemska vrsta riba. Znači, uvijek treba biti oprezan i čuvati se takvih situacija. I sad evo za kraj, ovdje imamo još jednu multimediju. Možete vidjeti, ovdje su jedan projektor. Naš kolega Marin Jarnjak je pasionirani ronilac preko 30 godina i on je ovdje snimio oko 17 malih filmova gdje su prikazane ribe u svom prirodnom okolišu. Znači, ovdje možete vidjeti film o rijekama Korani, Kupi, Mrežnici, Dobri. U glavnim ulogama su somovi, šarani, štuke, klenovi, lipljani, uklije, podusti, mrene, jedna lijepa kolekcija riba u svom prirodnom okolišu. Nešto na što smo zbilja ponosni. Nalazimo se u konferencijskoj dvorani Akvarija, koja je u stvari jedina konferencijska dvorana u Hrvatskoj gdje, ako vam je predavanje dosadno, isto vrijeme možete promatrati ribe u akvarijima. Naime, u dvije strane, znači za zadnje strane i sa njezine desne strane, možete vidjeti dva akvarija u kojemu su ribe. Ovo je dvorana u kojoj se često događaju prezentacije, koregresi, znanstveni skupovi, savjetovanja, a isto tako imali smo koncert muzičke škole, koncert nekih popularnih izvođača, a u druge strane ovdje imate šansu osjetiti ambijent akvarija i biti okruženi sa lijepim slikama. I evo, na kraju dolazimo do suvenirnice. Ovdje možemo vidjeti svega lijepog, ali više o tome će nam reći moja kolegica Ivana. Hvala kolegi. Ja sam dakle Ivana Kaleb-Vuletić, voditeljica službe za marketing u Akvatici. Ja ću vam ukratko samo reći nešto o našoj suvenirnici. Znači, suvenirnica je naš dragulj i mi se time jako ponosimo zato što izlažemo samo isključivo domaće suvenire od lokalnih obrtnika, domaćih radinosti i sličnih pravnih osoba iz područja grada Karlovca i naše županije većinom. Znači, imamo trenutno 65 dobavljača, od toga je barem 55 iz naše županije. To radimo upravo da bi potaknuli lokalno gospodarstvo našeg grada, naše županije, tako da uključujemo lokalnu zajednicu i obrtnike u naš rad. U početku ustanove otvorenja smo imali 15 dobavljača, sad imamo, kao što sam spomenula, 65. To ljudi mahom doma sve sami rade, znači od kamena, od drveta, od raznih prirodnih materijala, i pokušavamo što manje uključivati plastiku i materijale koje onečišćuju okoliš, jer radimo na ekologiji i očuvanju okoliša. Preko 500 artikala i, kažem, ponosni smo na to, ljudi to prepoznaju i često nam ostavljaju komentare, bilo na društvenim mrežama, bilo kod nas na infopultu ili u knjizi dojmova, kako su oduševljeni, kako je jako lijepo i ponovno se rado vraćaju. Te prepoznaju također suvenirnicu kao mjesto na koje dođu po neki poslovni poklon za dragu osobu ili slično.